Hvala lijepo. Ipak bi prepustio dame i gospodi da postavljaju pitanja. Molim vas samo da se predstavite, kažete iz koje redakcije dolazi. Da, Redić, Indeks HR. Možete kratko iznijeti samo zaključka izvršnog odbora, da li ste razgovarali o ovim novonastalim situacijama i nekakvim pregrupiranjima unutar samog odbora s obzirom na njegovu okrnjenost ovih dana? Mogu reći u ime izvršnog odbora da sam vidio danas jedno veliko jedinstvo. Dobili ste na stranicama Hrvatskog nogometnog saveza i zaključke i mogu reći da to jedinstvo se reflektiralo da smo razgovarali o puno tema. Počinje, znate, Hrvatska nogometna liga ovaj tjedan, ovaj vikend i donijeli smo puno vrijednih zaključaka. Niste odgovorili na pitanje jeste li razgovarali Vojislav Macok, N1 televizija, niste odgovorili na pitanje jeste li razgovarali o gospodinu Mamiću, gospodinu Vrbanoviću i tko će raditi njihove poslove i kakav stav je izvršni odbor zauzeo oko toga? Pa morate znati da Savez ima svoje programe i aktivnosti i da će raditi po ucrtanom planu i mislim i kad sam rekao da je bilo jedinstvo, da je bilo sve ono što krasi jedan izvršni odbor, a najvažniji zaključak da nevinost prije sudske odluke koju za našeg prijatelja, reću gospodina Zdravka Mamića, potpredsjednika Hrvatskog nogometnog saveza, gospodina Damira Vrbanovića, izvršnog direktora Hrvatskog nogometnog saveza i kao osobnog prijatelja Zorana Mamića, bivšeg vatrenog, za nas su oni nevini. Čekajmo sudski epilog i onda ćemo imati dosta i presica i razgovora i donijet ćemo one najvažnije odluke, a to su da liga počinje i da savez funkcionira normalno i stabilno. Osječka televizija. Recite mi, hoće Koja televizija, pardon? Osječka. Osječka, drago mi. Hoće li Hrvatski nogometni savez obavijestiti UEFA i FIFA o političko-policijskim pritiscima u hrvatskom nogometu i tražiti njihovu zaštitu? Pa, Hrvatski nogometni savez, ponavljam, će se držati one stvari, a to je da su nevini, dok se ne dokaže suprotno. Nemamo šta obavještavati, sve oni znaju. Zato ste tu vi, mediji, da objavite ono što je najvažnije i nadam se da ćemo na kraju biti svi zadovoljni. Rekao sport nedjeljom za Davora. Davore, je li na neki način ovakve situacije se dogode, izvuku pogotovo iz funkcije predsjednika, ono što vi jeste, ono sad u stvari najbolje. U ovim teškim trenucima za hrvatski nogomet, je li se pokazalo, rekli ste, jedinstvo, ali i odlučnost na neki način da se ne tako lagano okalja ime i ugled hrvatskog nogometa? Ja mislim da hrvatski nogomet nije samo Zdravko Mamić. Pa, sigurno, Hrvatski nogometni savez je baza od 140-150 tisuća sportaša, 300 tisuća, znači, sportskih djelatnika. Nogomet nije samo prva liga. Nogomet je naša baza. Vidjeli ste neki dan kad sam bio u Bjelovaru o tome, ono što me žalosti i najmanje bilo govora. Hrvatski nogometni savez će uvijek pomagati svoju bazu i na kraju osobno pred skupštinom i pred izvršnim odborom uvijek ću imati svoju odgovornost, a to je jedini organ koji može djelovati. Možda je to nekom krivo, ali tako je u demokratskoj zemlji. Jurišić, Večernji list. Malo je vruće ovdje. Koliko svi ovi događaji mogu utjecati na odluku UEFA-ine disciplinske komisije o kazni HNS-u
I imate li kakvih spoznaja, je li policija napokon pronašla krivca za Split? Pa baš mi je drago da ste me to pitali, ako ste primijetili u zadnja 3 tjedna, kao da je netko napisao plan i program. Želim vjerovat da je slučajno. Ali poznavajući, na osobnom iskustvu poznavajući, kad trebamo prikazati ili prokazati Hrvatsku u europskim vodama, tu smo prvi. Evo na mom primjeru klađenja. Tko može opravdati sve ovo što je napisano o klađenju i kladioničarskoj mafiji koja je bila 2009. predmet Bohumskog odvjetništva? Tko može opravdati sve ove stranice? Tko može opravdati toliki gnjev prema Hrvatskom nogometnom savezu, prema njegovom predsjedniku, prema generalnom tajniku koji je rekao šta misli? Pa prije tjedan dana sam rekao da sam u to vrijeme bio u Njemačkoj. Za mene je slučaj gotov. Da se nešto radi u tolikoj povijesti, ne znam kome je u interesu, ali nadam se da će uvijek i vjerujem da će pravda uvijek pobijediti. Evo, na zadnjem izvršnom odboru dobio sam toliko pozdrava, toliko poruka da se ne stane, da idemo dalje. Ova značka nešto vrijedi, 35 glasova. Na kongresu UEFA u Beču nešto vrijedi. Pa zar je moguće da to ovdje ništa ne vrijedi? Ima još pitanja? Da, vi kažete za vas su oni nevjerni, ali ipak Hrvatski nogometni savez registrira ugovore igrača, doduše samo one osnovne, ne i anekse ugovora koji su prilično sporni. Da li vi razmišljate možda o uvođenju ipak neke unutarnje kontrole, možda u HNS, ili da se možda zaista pristupi tome da to postane javna organizacija, na taj način bi se ipak uspjelo možda smanjiti jedna vjerojatnost da se takve stvari događaju, ako se događaju naravno? Pa mi prepuštamo, evo ako vam kažem kao član izvršnog odbora, prepuštam Ivančici sudac da nosi i vadi odluke sve o licenciranju i staću zatvorenih očiju iza svih odluka. I za računovodstva, i za rezultate i za Mike Kovača. Da li vi volite nogomet? Da. Ja volim nogomet. Volite. Na koliko ste utakmica bili? No, jako puno. Jako puno. Jako puno. Pa zašto nam u jednom trenutku rekli da nećete izvještavati utakmice prve Hrvatske nogometne lige na vašim stranicama? Zato smo htjeli simbolično, inače radi se o stranicama Indeks portala, htjeli smo simbolično ukazati na razne probleme koje se u Hrvatskom nogometu događaju i na apsolutno što je jasno da koruptivne radnje su postojale. Ok, čekat ćemo mi pravomoćne presude, ali jako dobro znamo da HNS u više navrata, 10 godina ga pratim, puno puta nije poštovani sva pravila. Imate u izvršnom odboru ljude koji su u sukobu interesa. To ste vi rekli. Ne, to nisam rekla. To je rekao ministar sporta. Ja to niste rekli. Za sprečavanje sukoba interesa je to reklo. To je samo jedan mali primjer. Šta su još rekli? Vi meni uopće ne želite odgovoriti na pitanje. Šta su ja sam još vas pitala rekli? zašto ne uvedete unutarnju kontrolu HNS? Zašto ne kontrolirate malo bolje te situacije sa ugovorima igrača? Gospođo Deja, ne možete vi biti mali portal i biti stalno na Hrvatskoj nacionalnoj televiziji. To za mene osobno je vrijeđanje Hrvatske nacionalne televizije. Dobro, ja se ispričavam ako sam ja... Za mene. Dobro. Sad ću vam malo prikazati ovdje šta je sve hrvatski nogomet napravio. Evo ako vi meni možete komentirati, evo prepustio bih vam. Možete li mi vam. odgovoriti na pitanje, molim vas? Zašto ne uvedete u kontrolu HNS? Dobro. Evo, molim gospodičnu Deju da nam prokomentira ovaj. Evo, ja neću pričati, evo, dajem vam. Vrlo ste pametni kada uvijek pljujete hrvatski nogomet. Hrvatski nogometni savez je 17. na svijetu. Hrvatski nogometni savez nikad se neće umariti svojoj bazi. Hrvatski nogometni savez će uvijek i predsjednik odgovarati svojoj skupštini. Pogledajte koeficijent koliko ste negativnih članaka vi osobno napravili u zadnjih 5 godina. Da je hrvatski nogomet u tolkom rasulu, močvara kako se voli, ja se zgražam na to. Šta bi trebao reći? Močvara?
Pa koja je to močvara? Pogledajte koeficijent od 11. 12. godine do 14. 15. Pa ja sam ponosan na hrvatski nogomet. Ponosan. Pogledajte klubski koeficijent saveza. Pogledajte jednu Španjolsku, Englesku, Njemačku, Italiju i opet Hrvatska na 17. mjestu. Pa zar to nije Hrvatski nogometni savez i liga naša? Najbolja, za mene najbolja. Branit ću je svim srcem. Pa nama regija želi pomoći da skinu kako to mi radimo u Hrvatskoj. Zamislite. A jedan indeks.hr kojeg ja čitam često, znate zašto vas čitam? Da vidim dokle ta moć, ta pamet nogometna može doći. I neću se striditi, neću se sramiti. Morat ćete pokazati, hvala lijepo, slušao sam vas. Evo još drugi primjer. Hrvatska je prva na ljestvici. Pa po vašim izvještajima mi smo 4. Pa znate šta bi Bugarska dala? Azerbejdžan. Pa kako ja mogu ovo objasniti kad ćete vi od 500 članaka napraviti 490 članaka? Ko će ovo pročitati? Molim vas. Indeks, ja ću vas pratiti večeras. Objavite ovo sve. Ovako slike objavite. Bravo, bravo. Zamislite. Pa Hrvatski nogometni savez je sa 14 bodova tu. Niko Kovač odlično radi. Reprezentativci se prodaju. Imamo 4 igrača u zadnje 3 godine. Pa to vas muči, pa riješit će netko to. Pa to vi, pa tko ste vi? Jeste vi zakon, sudstvo, policija? Hvala vam, hvala vam. Vi možete pisati. I onda držite se pisanja. Ali dajte i drugu stranu medalje. Hvala vam lijepo. Imamo futsal. Jedina europska zemlja na sva 3 svjetska prvenstva. Pa šta ja trebam ovdje glumiti nekoga da bi vi ovo pisali? Jeste ikada ovo napisali? Da, da. A reprezentacija. Kad sam rekao za pokojnog gospodina Vlatka Markovića da su slijediti njegov put, svi ste se smijeli. Pa cilj i prioritet Hrvatskog nogometnog saveza je da bude prvi. Da ide na europska i svjetska prvenstva. Pa koji je cilj? Da budemo 4. Možda bi neko volio indeks.hr. Može još jedan koliko? Hrvatski nogometni savez skrbi o bazi. Pogledajte ovo. Zgrozim se kad u nekim novinama vidim netko pokloni nekom naočalo. Nemam ništa protiv toga i to je jedan poklon i da je 1000 kuna, 2000 kuna. Pogledajte, ukupna pomoć savezima, županijskim nogometnim savezima, klubovima za turnire, programe te socijalnu pomoć u razdoblju od 2012. do 2015. godine. 26 milijuna 462 tisuće kuna. Je li kriza u Hrvatskoj? Da. Je li nogomet diše na škrge? Da. Pa je li opet Hrvatski nogometni savez kriv? I još jedna pa ću završiti. 2014. godina. Pogledajte prihode, pogledajte rashode i čujte Hrvatski nogometni savez, toliko loša organizacija, toliko muljaža, toliko spletki, toliko centralizma, toliko neljubavi prema nogometu. Pogledajte opet 20 milijuna kuna. To je ponos i dika. Želim i vama indeks.hr da imate 20 milijuna plusa. Želim i vama. Zavidan nisam. Da sam zavidan, ne bi UEFA, to jest predsjednici svi, dali jednom Davoru Šukeru koji je zabio golove 95. 98. Evo čuda njega u Europskoj organizaciji UEFA. Gledaj čudo, dobit će komisiju. Pa koju komisiju ćemo mu dati? Nogometnu komisiju. Pa gdje bi trebao? Pravnu. Pa imam pravnike. Pa imamo natjecateljske komisije koje će sve reći. Pa šta bi trebao ja pričati o članku zakona o udrugama? Pa ne želim. Pa ne želim. Pa ima 54 zaposlenika. 20 godina. Hrvatski nogometni savez, evo tu je gospodin Srebić, pokojni gospodin Vlatko Marković, nije kasnila plaća. Pa u čemu je problem? Jer neko želi doći na naše mjesto. Za 3 godine, točno mi je 3 godine i 2 dana. Sam kao predsjednik ponosan i idem cijelim svijetom. Ništa, hvala vam.
budite sad. Evo, šta ste vi napravili, Indeks HR i dosta medija? Po cijeloj Hrvatskoj ste pravili hajke na našu ligu, a pogledajte čuda, Rijeka plaća UEFA 284.000 eura. Dinamo plaća UEFA 675.000 eura. Hajduk 721.000 eura, a nije ušao u ligu. Pa je li tu Lajčević kriv? Brezni, Mamić, Vrbanović, HNS? Molim vas. Pogledajte HNS koliko je platio kazne. Pa UEFA, ja sam UEFA. Pa UEFA više me interesira da nam uzme novce. To je više nakaradno. Pa mi znamo povlačiti. I ovaj savez je povučen i napravljen što su neki zamjerali. Pa Rusanova i naša iznajmljujemo za x novaca i živimo od toga. Gle čuda, opet taj Hrvatski nogometni savez. Treba napraviti da su sve to barabe, da su to sve nekulturni, neškolovani. Ali nogomet će se igrati bez Šukera. Igraće se. Pa igraće se u Osijeku. Pa neki dan u Bjelovaru sam rekao da smo donirali 50.000 kuna. Uredski prostor od 100 kvadrata i da ćemo napraviti umjetnu travu 100 puta 60 sa reflektorima. Pa to je vijest u Nizozemskoj, u Danskoj. Pa to kod nas nije. Vi niste, zašto niste bili tamo? Zašto? Bravo. Šta da vam kažem? Evo još jedan primjer. Pročitajte priopćenje pa ćete sve vidjeti. Pa pročitajte priopćenje. Vi ste bar na internetu. Ovako. Zamislite da sam drugoga morao otići na finale svjetskog prvenstva u Vancouveru. Gospodin Jozak je tamo. Učimo. Zamislite, mi učimo. Idemo na svjetsko prvenstvo. Učite o ženskom nogometu. Ženski nogomet nisam spomenuo isto u napretku, ali tako? Puno festivala. Jeste bili na kojem festivalu ženskom? Niste. Zamislite, niste. Pozvat ću vas ja pa ćemo zajedno. Meni nije teško se spustiti u bazu. Zajedno ćete sa mnom. Pa kako ću razgovarati kad ste napisali, ko s vama može razgovarati? Koja to agencija može popraviti rejting Hrvatskog nogometnog saveza ako vi to nećete? Koga? Kojim instrumentom? Hvala vam lijepo. Zamislite da sam otišao u Zagreb, plesao preko Frankfurta, Vancouver i zamislite da sam otišao tamo, šta bi naš portal napisao? Šuker opet pobjegao. Pa ovo je dogovoreno prije 2-3 mjeseca. Zamislite, Davor Šuker je znao da će biti uhićenje i on je ostao sad. Jel' tako? Pa šta bi napisali? Koji bi bio naslov na vašem portalu? Evo, pomozite mi, budite urednica. I sada, znači, toliko teško mi je, ali ću ovo reći, jer nemam se koga stidit, sramotit. Ja bih volio da 24 sata ima 850.000. Ja bih volio da Večernji list ima 480.000. Ja bih volio da Jutarnji list ima 440.000. Slobodna Dalmacija 24.500, Novi list 20.000, Sportske novosti 13.000. Nogomet će uvijek biti igra zdravlja, sreće i zadovoljstva. Doće brzo Europsko prvenstvo, pa i vi ćete biti u kockicama i bit ćemo svi ponosni. I zato hvala vam lijepo, budite ponosni.